Glava peta. Sine moj, slušaj mudrost moju, k razumu mojem prigni uho svoje, da se držiš razboritosti i usne tvoje da hrane znanje. Jer s usana tuđe žene kaplje med i grlo joj je mekše od ulja, ali joj je pošlijedak gorak kao pelen, oštar kao mač s obje strane oštar. Noge joj slaze k smrti, do pakla dopiru koraci njezini. Da ne bi mjerio puta životnoga, savijaju su staze njezine da ne znaš. Zato, djeco, poslušajte mene i ne odstupajte od riječi usta mojih. Neka je daleko od nje put tvoj i ne približuj se k vratima kuće njezine, da ne bi dao drugima slave svoje i godina svojih nemilostivome. Da se ne bi tuđinci nasitili tvojega blaga i trud tvoj da ne bi bio u tuđoj kući. I da ne ridaš na pošlijedak kad se stroši meso tvoje i tijelo tvoje i rečeš: kako mrzih na nastavu i kako srce moje prezira karanje. I ne poslušah glasa učitelja svojih i ne prignuh uha svojega k onima koji me učahu. Umalo ne zapadoh u svako zlo usred zbora i skupštine. Pij vodu iz svojega studenca i što teče iz tvojega izvora. Neka se razlivaju tvoji izvori napolje i potoci po ulicama. Imaj ih sam za se, a ne tuđin s tobom. Blagosloven da je izvor tvoj i veseli se ženom mladosti svoje. Neka ti je kao košuta mila i kao srna ljupka. Dojke njezine neka te opijaju u svako doba, u ljubavi njezinoj posrči jednako. A zašto bi sine posrtao za tuđinkom i grlio njedra tuđoj, kad su pred očima Gospodu putevi svačiji i mjeri sve staze njegove? Bezbožnika će uhvatiti njegova bezakonja i u uža grijeha svojih zaplešće se. Umrijeće bez nastave i od mnoštva ludosti svoje lutaće.